Nećemo dopustiti da se ruše temelji društva koji su građeni minuciozno, uz uspone i padove, pa i uz pritiske zadnjih 20 godina. Kada su u pitanju sva ova prava o kojima sam govorio na početku. I prava manjina, možda prije svega prava manjina, jer mi smo zbog toga išli u rat, zbog toga smo napadnuti. Tu povratka nema. I nikakve manipulacije, nikakvo provlačenje kroz ustavne rupe, da se tome neće pokolebati. Tu popustiti ne smijemo. Jer imamo posla s ljudima koji bi to htjeli razbiti preko noći. Vidimo da se i Europski parlament, barem dio zastupnika, očitovao o tome. To je dobro, ali to nije presudno, nije najvažnije. Jer Hrvatskom u tim pitanjima upravljamo mi. Mi kao društvo, dakle mi kao hrvatski građani, kao politički Hrvati, ljudi ove zemlje. Jer ta pitanja su u europskim državama uređena na različite načine. Postoji jedan zajednički nazivnik, ali su uređena na različite načine. Nisu sva društva ista, nemaju sva društva istu povijest i noviju povijest. Naša je drukčija. To je naš izbor, ovo što imamo. To je naš dogovor, to je naš konsenzus. Da, to je i dio pregovaračkog okvira sa Europskom unijom, koji možemo promijeniti ako hoćemo, ali nećemo. U tome se razlikujemo. Dakle, ne zato što tako misli Europska komisija, ne zato što tako misli 100 zastupnika u Europskom parlamentu, nego zato jer tako mislimo mi. I to smo rekli biračima.